Nakon što je prije nekoliko dana održana izborna skupština Općinskog odbora Saveza za bolju budućnost BiH Cazin, danas je u prostorijama ove stranke održana i preskonferencija. Kako je kazala Mirela Mujakić, jedna od novoizabranih potpredsjednica Općinskog odbora, nakon izborne skupštine održana je i konstituirajuća sjednica odbora, na kojoj je za predsjednika Općinskog odbora Cazin izabran Sadmir Škrgić, a za potpredsjednike Safet Veladžić, Aladin Halilagić i Mirela Mujakić. Stranački izbori, po riječima doktora Endija Kurtića, bili su glavna aktivnost SBB u proteklih mjesec dana. On je kazao da sa velikim zadovoljstvom može potvrditi da ova stranka sa kadrovima koji nose visoko moralne i stručne komponente postaje ozbiljan politički faktor u općini Cazin, te da građani s punim povjerenjem mogu u Savezu za bolju budućnost BiH pronaći partnera za rješavanje svih aktuelnih problema. Da se radi o stranci mladih i obrazovanih ljudi bez političkih hipoteka iz prošlosti, kazao je dr. Muris Halkić. Po njegovim riječima, građani su svjedoci brojnih političkih raskola i nejedinstva u strankama s bošnjačkim predznakom i Savez za bolju budućnost nudi im upravo suprotno od toga – ambijent uvažavanja, razumijevanja, tolerancije i međusobnog povjerenja. Predsjednik općinskog odbora SBB-a Cazin Sadmir Škrgić na današnjoj preskonferenciji naglasio. Savez za bolju budućnost općinske organizacije Cazin u svom budućem radu pokušat ćemo djelovati ne samo kao politička stranka, nego prije svega kao osobe koji su dio ovog našeg cazinskog podneblja i koji će pokušati zajedno sa građanima da učestvuju u rješavanju zajednički nam svakodnevnih životnih problema. Zaista nam neće biti cilj da se razmećemo velikim političkim riječima koje često ni sami oni koji izreknu ne razumiju. Želimo da nas svi razumiju i da nas osjećaju kao svoje istinske sugrađane i prijatelje. Iskoristit ću ovu preskonferenciju da pozovem sve političke subjekte na području općine Cazin da u svojim međusobnim komunikacijama pokažu visok stepen tolerancije i visok stepen kulturnog dijaloga. Također svim političkim subjektima nudimo otvorenu, transparentnu saradnju koja će biti u interesu svih građana općine Cazin. Na kraju želimo iskreno zamoliti građane da nam ukažu na svoje probleme kako bismo preko naših predstavnika u kantonalnoj skupštini i federalnom parlamentu pokušali utjecati na njihovo rješavanje. Kao prvi korak u pravcu rješavanja tih problema sa zadovoljstvom mogu najaviti dolazak u radnu posjetu kod opštinskog načelnika i predsjedavajućeg vijeća Kluba poslanika Saveza za bolju budućnost u federalnom parlamentu koji je zakazan 24. septembra. Dakle, postoji iskrena želja sa konkretnom saradnjom. Opštinski odbor Savez za bolju budućnost Cazin će maksimalno inzistirati na oblicima saradnje. Savez za bolju budućnost želi postati odgovoran i bitan faktor u svim dešavanjima na području naše opštine i šire. Građanima je upućen poziv da se uključe u rad Saveza za bolju budućnost BiH i da se obrate aktivnim članovima ove stranke sa svim problemima ili prijedlozima koje imaju. Kako je kazano, mladi i perspektivni kadrovi ove političke stranke spremni su svojim radom doprinijeti stvaranju povoljnijeg i boljeg okruženja za sve građane, te raditi za bolju budućnost kako BiH, tako i općine Cazin.